postoji divno mjesto koje snova. To je mali tajni raj. Prijatelji sada svi su tu, jer to je pčela malena i svi prijatelji njezini. Da, to je moja malena, priču njezinu sad poslušaj i ti. Da, to je moja malena, priču njezinu sad poslušaj i ti. Slobodan, a ja sam ošamućena. Maja! Maja! Pazi, Maja! Maja! Maja, leti brzo! Zašto? Što se događa? Bićeš sigurna iza ovoga! Sigurno od čega, Pavo? Kišne oluje, pauka, žaba? Gospođe Kasandre, ima zaduženje za tebe! Volim pomagati. Idemo vidjeti što me treba. A što ako će tražiti da ja pomognem? Može li pčela uopće biti ljenija od tebe? To ovisi. Znači li biti ljeniji dodatan posao? Iscrpljujuće biti lijen. Oprostite, mlada bubo, znaš li slučajno gdje je Maja? Žao mi je. Nije mi rekla kamo ide. Meni nitko nikad ništa ne govori. Prekrasno jutro svima. Gospođo Kasandra, ovdje sam da pomognem. A ja sam joj pomogao dovesti je, pa sam gotov s poslom. Prekrasno, Majo. Ti dobro poznaješ livadu. To mi je dom. Kraljica ima vrlo važne vijesti za slijezovu košnicu. Nažalost, kraljičin glasnik pošao je na važan zadatak. A vi želite da ja odnesem poruku? Kako zabavno! Nikad nisam bila tako daleko. A oduvijek sam željela upoznati njihovu kraljicu. Mladi glasnik Maja! Prenijeti će važnu poruku! Ni vjetar, ni osa, ni žaba! Neće me zaustaviti! Ha? Nisi spomenula Boba Mare, gospođo Kasandra. Ne bi li ta posebna čast trebala pripasti drugoj skotnoj bubi poput mene? Zapravo, Lara, kraljičini glasnici oduvijek su pčele. Ali one bi trebale nositi one slatke presavijene šešire od cvjetnih latica. Bila bih tako zgodna. Njuškala Max! Ako želiš sigurno stići ispod zemlje, moraš ići... Zrakom je brže! Di je pošteno, varalice? Svi su uvijek brži od mene, ali nastavit ću. Nitko nije rekao da ne bih trebao biti mladi glasnik. Bio bi odličan, ali ti nisi pčela. Gospođo Kasandra, ne bi li ta dužnost trebala pripasti onom tko će najbolje obaviti? Pa pretpostavljam, možemo se natjecati. Svi možemo ponijeti poruku pa ćemo vidjeti tko će je prvi dostaviti. To se protivi tradiciji, ali zašto ne bismo pokušali? Tko uspije dostaviti poruku kraljici slijezove košnice, bit će proglašen počasnim mladim glasnikom. Da, super! Maja, natjecanje još nije započelo. Zašto već sada tako letiš? Da bismo bili najbolji, najvažnije je dobro se zagrijati. Oprosti, pomoć? O, čovječe. Malo prejako za tebe, Max. Kako je to zagrijavanje? Vježbam pobjedničku pozu, šašavice. Pazite, prolazim. Ti se utrkuješ? Pa, bio bih mnogo brži da mi svi ne smetaju na putu.
Gospođo Kassandra, kakvu tu poruku moramo dostaviti? To vam ja mogu reći. Na svom zadnjem putovanju uspio sam otkriti novo medno polje. A savršeno je za sljezavu košnicu. Hvala ti, Flipe. Kraljica bi htjela da njezina sestra dozna gdje je polje. Svakome od vas nacrtat ću kartu. Tako. Ovdje. To će biti fino. Tako. Aha. Lara? Maja? Max? Elio? Prvi od vas, tko dostavi kartu kraljici Sljezove košnice, bit će proglašen počasnim mladim glasnikom. Wow! I da, Lara, pobjednik će nositi presavijen šešir od cvjetnih latica. Ne hvala, Flipe. Netko treba ostati tu i biti počasni mladi spavalica. Onda dobro. Bube na svoja mjesta. Priprema pozor. Sad. Tako je, tako treba. Pavo, drago mi je da si ostao. Treba mi netko tko će mi pomoći ostrugati teglice za med. Ostrugati? Kako bih uopće mogao pomoći kad jurim pomoći svojim najdražim bubama? Hej, Majo, čekaj me! Pavo! Drago mi je što si se pridružio. Nije ti drago kao meni. Ova utrka zahtjeva previše napora i disanja. A gdje su ostali? Vjerojatno sam puno ispred svih. Vrećice su zakon. Hajde se sad pokušaj izvući. Već ćeš se iskopati put prema van, Max. Nakon što ja pobjedim. Ej, to nije pošteno. Lara bi upropastila podzemni put. To je varanje, ali možemo ga ponovno iskopati. Mogla bi sad odmah odustati, Majo. Nikad me nećeš pobijediti. Prva si samo zato što varaš. A ako varaš, onda nisi zapravo pobjednik. Ali ipak ću dobiti šešir. Ha! Odlazi nam! Pavo, moramo ubrzati! O, moja karta polja! Pavo, jesi li dobro? Jesam, ali izgubio sam kartu s porukom. I ja isto. I ja isto. Pretpostavljam da će Lara biti počasni mladi glasnik. U pomoć! Larina karta, ali gdje je ona? Ovdje gore sam! Oslobodite me odavde! Biljka muholovka! Pazi, Pavo, nećemo joj moći pomoći ako i mi zaglavimo. Treba nam još snage za povući. Pavo, primi Larinu drugu ruku. Max, Pavo i ja ćemo povući Laru gore, a ti vuci Biljku prema dolje. Jasno. Okej, Pavo, vuci! Djeluje! Lara, pomozi! Zalijepili smo se na muholovku! Hvala svima što ste me spasili, ali i dalje namjeravam pobijediti.
Vaša visosti, kraljice Sljezove košnice, ja, budući počasni mladi glasnik, želim vam predati ovu vrlo posebnu kartu mednog polja. Hvala ti, draga moja. Sad ju možeš pustiti. Ja, zapela sam! Ua! Ne mogu je pročitati. Karta je uništena. Sad Sljezova košnica neće znati gdje je novo medno polje. Dostava za kraljicu Sljezove košnice. Spori sluzavi pobjeđuju u utrci. Bravo, Elio! Vaša visosti. Hvala ti, dragi moj. Elio, u znak priznanja za svoje napore, a u korist nas pčela, krunim te počasnim mladim glasnikom. Hvala, vaša visosti. Znate da se ne volim žaliti, ali ne čini mi se pošteno da zasluge pripadnu samo meni kad su se Maja i Pavo i Maks I Lara! također trudili. Da, sestra kraljica javila mi je da ste svi stigli do Sljezove košnice. Srećom, ima mnogo šešira. Nisu tako lijepi kad ih svatko može nositi. Svakako ne lijepi kao ovo.